Bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump izrazio je odlučnost da riješi ukrajinsku krizu nakon sastanka sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom u svom domu na Floridi. Viktor Orban je nakon sastanka na društvenoj mreži X podijelio vijest da će Trump biti ključni faktor u uspostavljanju mira u regiji. S velikim zadovoljstvom mogu reći da će Donald Trump riješiti ukrajinsku krizu. Naš razgovor danas bio je konstruktivan i fokusiran na pronalaženje mirnog rješenja za ovaj sukob, napisao je premijer Orban. Trump je potvrdio svoju predanost miru u Ukrajini putem objave na društvenoj mreži Truth Social, ističući da sukob nije trebao ni započeti, te da je nužno da se brzo uspostavi mir. Mir mora zavladati i to što prije previše ljudi izgubilo živote u ovom besmislenom ratu, napisao je Trump. Viktor Orban i Donald Trump su poznati dugogodišnji saveznici koji dijele konzervativne političke stavove. Njihovo prijateljstvo je izraženo i kroz javnu podršku koju je Orban pružao Trumpu tokom njegovog sudskog procesa i predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Američkim Državama. Očekivanja su visoka nakon što je Orban javno podržao Trumpa kao osobu koja može efikasno rješavati međunarodne krize. Mađarski premijer nije propustio priliku da naglasi njihovu bliskost i zajedničke političke vrijednosti, što je dodatno pojačalo očekivanja od Trumpovog angažmana na svjetskoj sceni. Dok se svjetski lideri i javnost nadaju ubrzanju procesa mirnog rješavanja sukoba u Ukrajini, ostaje da se vidi kako će se Trumpova inicijativa odraziti na dalji razvoj situacije u istočnoj Europi.